Koliko je siromaštvo pritisnulo Rome u Bosni i Hercegovini, vidi se i na primjeru Muradi Ahmetović iz romskog naselja Sofa kod Viteza, koja više od 18 godina živi zaražena HIV virusom. Za nekoliko dana trebala bi biti na infektivnom odjelu Koševske bolnice kako bi se liječila, ali novac nema ni za autobusnu kartu. Ja trebam ići sad 27. u bolnici radi gdje sam HIV pozitivna. Ja ne krijem svoju bolest. Doktorca Hođosmanović, Vesna i Šaban, neki doktor, hirurg su mi prenašli da imam neku vodu u mozgu radi tog virusa. Da sam bila pala iz mrtvi užive su me digli. 4,5 mjeseca sam ležala u bolnicu od lanske godine. Murada je majka 12-godišnjeg dječaka koji pohađa osnovnu školu. Brine je kako će Hido preživjeti sam, jer već sada se hrani po kontejnerima. I dala sam najstrah svoju izjavu da sam sa kontejnera da jedem, da kontejner mi mene i dijete oblači, da smo oboljeni, on nije pozitivan, ja jesam. Dijete školujem, prosim po 10 feninga, pa narod govori više, Bogu i narodu sam dodijala, pa me narod zna i čuškat nogama na ulici. Gdje god dođem, policija me piše, ne mogu više ništa. Ja ne znam kako ću izdati, da mi je došla sama sebe i dijete ubije. Nas je ovdje negdje kod 150 domaćinstava, 150 kuća ima. Sadaš, ima negdje kod 200 domaćinstava. Međutim da su to sve bijeda i sirotinja. Dok je bilo Titinoj državi radili smo 90% smo radili, svi smo u firmama bili recimo bez prosjačenja, bez ovoga sakupljanja i toga svega. Murada je dobila 40 maraka pomoći od Centra za socijalni rad u Vitezu da kupi autobusnu kartu za Sarajevo. Snijeg je padalo, skoro je to bilo, nema 10 dana. Ja sam je rekla, uzela sam meter i ohe, nisam imala jedne triske u kući. Dijete je oboljeno od hasme, vi svi znate, čitava Vitez komuna. Hoće li Murada Ahmetović do 27. listopada naprositi novac za autobusnu kartu za Sarajevo, teško je reći. Pogotovo što joj treba novac i za hranu, odjeću i obuću. Tko će brinuti o malome Hidi koji ide u školu, također je pitanje bez odgovora. Siromaštvo u Bosni i Hercegovini svaki dan otkriva svoje žrtve.